Jesmo li mi žene odustale od života kada uđemo u zrelo doba? Zrelost je vrijeme kada vrlo često čujemo da nešto nije za nas, da smo se promijenile, trebali bi se povući iz nekakvog života i biti kod kuće. Ali zrelost je vrijeme kada mi imamo toliko iskustava, toliko ljepota u našim životima i kada je vrijeme da mi krenemo u naš novi život i iskoristimo potpuno ta naša iskustva. Upravo ovo doba za mene znači puno iskustava i zapravo najljepše doba koje ja sada živim. Prošla sam puno toga u životu. Da, imala sam puno prepreka, puno padova, puno tuge. Ali sve te tuge i svih tih prepreka ja sam izvukla određeno iskustvo. I to sam pretvorila u pozitivan život. I to trebate napraviti i vi. Napravila sam posao, imam prekrasan tim sa kojim radim, imam dijete koje uspješno studira i sve je to zapravo meni pokazalo koliko je moj život uspješan. Sada se družim sa dobrim i pozitivnim ljudima, bavim se humanitarnim radom, bavim se svojim poslom, mogu ići naprijed bez ikakve prepreke i bez ičega što bi me zaustavilo. Jeste li vi pokušali? Probajte šetati, hodati, vježbati ono što vama odgovara. Ja uzimam i dodatke prehrani koje su me preporodile, hodam, šetam, vježbam i doista želim svoj život provesti onako kako meni najviše odgovara. Za mene ne postoji rečenica ne mogu. Uvijek morate pokušati. Možda nećete uspjeti od prve, ali nema ne mogu. Sigurno ste često čuli komentare, ma šta ona baba hoće? Ma nije to za njene godine. Da li to znači da mi sada trebamo odustati od zabava u našem životu, od života, od našeg intimnog života ili trebamo nastaviti dalje? Trebamo nastaviti dalje, naravno to što sam ja došla u zrele godine za mene ne predstavlja nikakvu prepreku. Ali znajte, ti isti ljudi će isto doći u naše zrele godine. Što će onda misliti o tim godinama? Jedan od najčešćih stereotipa jeste da su žene u zrelim godinama manje privlačne, njihovo tijelo više ni na šta ne liči, trebaju prestati sa svojim intimnim životom, povući se iz javnog života i sjediti kod kuće i peći kolače. Da li je to doista tako? Ili imamo pravo uživati u našem intimnim životu i biti potpuno nove žene i prepustiti se našim zrelim godinama? Očekuje se da smo sposobne raditi do 67. godine. I to je ok. Ali u isto vrijeme smo babe koje trebaju sjediti kod kuće i ne pojavljivati se u javnom životu. Zbog čega je to tako? Ako smo sposobne raditi do 67. godine, znači da smo sposobne za sve ostale društvene i životne uvjete, družiti se, plesati, izlaziti, šetati. Ako smo bake, to ne znači da smo babe. Imamo pravo se prošetati. Možemo popiti kavu na obali Dunava samo sjedeći na betonu ili se družiti, hodati, smijati se i plesati. Zašto ne bismo mogli? Mladost ima svoje prednosti, ali zrelost i sve naše iskustvo koje smo mi preživjele i doživjele nam donosi jedan novi način gledanja na život. Sada trebamo prihvatiti naše tijelo upravo onako kakvo je. Trebamo vježbati umjereno, onako kako odgovara našem tijelu. Trebamo promijeniti način prehrane, unijeti više proteina radi toga da bismo izgradili mišiće, više voća, povrća, vitamina i nemojte zaboraviti, omega-3 masne kiseline kako bi naš mozak i dalje jako dobro funkcionirao. Družiti se sa pozitivnim ljudima, izlaziti van i biti veseli, to je ono što nam je najvažnije. Briga o sebi nije luksuz, to je nužnost. Vrlo često čujem od mojih pacijentica, prvo ću sve ostalo napraviti, sve druge podmiriti, pa onda ja dolazim na red. Ne, prvo mi dolazimo na red, jer kada nam je dobro, tada se možemo brinuti o obitelji, o unucima, družiti se sa prijateljima i biti veseli i zdravi. Naša zrelost je naša prednost. Nemojte dopustiti da vam bilo ko kaže da nešto nije za vas. Ako vam neko kaže to ne možete napraviti, vi ga pitajte zašto ne. Sve što vam treba za stupiti u novi život, za uživati u životu je upravo u vama. Nađite to u sebi i uživajte svaki dan u vašem novom životu i u vašoj zrelosti.